Sve što trebate znati. Totalni FM. U Sisku je danas održano predavanje projekata vezanih za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, i to za predstavnike Sisačko-moslavačke županije te predstavnike gradova i općina. Projekte su predstavili ministar zaštite okoliša i prirode Mihajl Zmajlović i direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Sven Miller. Ministra i direktora fonda u našem studiju ugostit će Iva Mušec-Posilović. Tako je, Tomo, evo u našem studiju u Sisačkoj drugoj ulici gosti su ministar Mihajl Zmajlović, direktor fonda Sven Miller. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim slušateljicama i slušateljima radija. Dobar. Bili ste u gradskoj vijećnici, evo o projektima se već govorilo, pa kakav su doživljaj, što ste sve izdogovarali u gradskoj vijećnici i isprezentirali? Pa evo, Sisak je treći grad u kojem okupljamo načelnike općina, gradonačelnike, upravitelje višestambenih zgrada, sve one koji su zainteresirani za program Vlade Republike Hrvatske, programe energetske obnove obiteljskih kuća, višestambenih zgrada, javnih zgrada i komercijalnih zgrada, dakle onih koji su poslovne namjene u turističkog sektora i tako dalje. Jako je dobar odaziv, zadovoljan sam, bilo je puno pitanja. Ono što smo htjeli ovdje iskomunicirati, to su novine koje donosimo vezano uz programe energetske obnove obiteljskih kuća. Najviše građana prošle godine to zanimalo, što je i logično, jer nam je cilj da upravo tu ostvarimo dobre rezultate. Novac je osiguran, taj novac je, što je važno reći, osiguran iz Europske unije, iz sustava trgovanja emisijskih jedinica, to znači iz onih koje onečišćuju okoliš. Taj novac mi usmjeravamo u projekte kako bi smo poboljšali kvalitetu stanovanja naših građana i kako bi se kroz obnovu fasade, zamjenu stolarije, promjenu kotlovnice, energenta koje koriste, kako bi se smanjili troškove za grijanje, odnosno za hlađanje, i samim time smanjili režijske troškove. I imamo treći efekt, a to je da time čuvamo radna mjesta, odnosno otvaramo nova u tom građevinskom sektoru. U taj posao treba netko odraditi, tu opremu treba neko proizvesti. No. Ima i domaćih proizvođača, hvala Bogu, stolarije i ostalih materijala koje se tu ugrađuju, i zato je to jako dobro prihvaćeno. Promjena je ključna, a to je da će se za poticaj za obiteljske kuće javljati direktno, dakle izravno Fondu za zaštitu okoliša. Ne kao do sada jedinicama. Tako je. Zašto? To nam se pokazalo kao velika prepreka da novac dođe do svih građana u Republici Hrvatskoj. Od 555 gradova i općina u Hrvatskoj, samo 180 ih se javilo na natječaj fonda i omogućilo svojim stanovnicima da koriste taj poticaj. To znači više od pola u Hrvatskoj ljudi nije moglo ostvariti. Tako, zbog toga je to nepravedno. I još jedna brojka koja je važna, dakle osigurano je 160 miliona kuna, prošle godine samo 6 miliona kuna je utrošeno, ili drugim riječima, imali smo novac za 6000 obiteljskih kuća u Hrvatskoj, ugovoreno je samo 1500 preko gradova i općina i tek 300-tinjak je obnovljeno. Dakle, vrlo niska razina povlačenja novca od gradova i općina i županija, i zato smo odlučili to promijeniti, idemo izravno preko fonda i smanjujemo dokumentaciju koja je potrebna, i omogućit ćemo, plan nam je 10.000 građana da iskoriste taj poticaj i sada po ovim pravednim i transparentnim uvjetima, evo kako bi mogli ostvariti te investicije koje, vjerujem, brojni građani već možda i godinama planiraju, no ovakav poticaj koji nije mali, koji se kreće od 40, 60 i 80%, ovisno o tome da li se vaša kuća nalazi u, dakle, ovisno o indeksu razvijenosti takozvanoj, dakle, ako se nalazi na području gdje je indeks razvijenosti ispod 75, to je onda 80% poticaj, dakle to su nešto manje razvijene naše općine i gradovi, i ovisno o tome onda i taj udio u financiranju će biti i dodijeljen. Dakle, ali 40% to je značajan novac. Otprilike obiteljska kuća, ako 80.000 kuna investicija prosječno u solariju i fasadu, oko 30-40.000 kuna je poticaj. To je značajno, i vjerujem da će brojne naše sugrađane potaknuti da se jave na javni poziv Fonda za zaštitu okoliša. Hoćete li onda imati dovoljno sredstava, s obzirom da evo lani nisu ljudi bili u mogućnosti javiti se na natječaj? Bojite li se da će novac nestati brzo?
Pa mi očekujemo veliki broj prijava, naravno. Sam javni poziv kreće početkom ožujka, to se mora napomenuti. Sada je otvoren poziv za više stambene zgrade, ali ovo što je rekao ministar za obiteljske kuće, od početka ožujka kreće program. Očekujemo, ajmo reći, više od 10-15 tisuća prijava. Novaca ima. Gledajte, novac je već djelomično alociran iz prošle godine, djelomično smo osigurali prihode kroz trgovanje emisijskim jedinicama u ovoj godini, tako da što se tog tiče, građani mogu mirno spavati, neka se pripremaju, neka traže ponude, neka razmišljaju o opsegu obnove. Što više obnove, to je bolje. Znači, fasada plus stolarija plus neki kotao plus solar, sve se može kombinirati i ako se već ulazi u investiciju, to je jedna ozbiljna i obiteljska odluka na neki način, onda bolje da se odluče na sve. Gledajte mi, energetske uštede, uštede na budžetu kućnom su značajno više nego što će građanin morati investirati u prvi godinu dvije. Upravo sam to htjela pitati, ljudi se obično baziraju na fasadu i na izmjenu stolarije. Što sve obuhvaća to? Što sve može proći? Pa gledajte, osim fasade, što je najkarakterističnije, i obnovu dotrajale ili stare stolarije, zamjena novom koja je sigurno energetski učinkovitija, naime fizikalne karakteristike su tako dobre da recimo ne prolazi toliko hladnoće unutra, vrlo slikovito, obnova krovišta, izolacijski materijali na krovu, na tlu, obnova kotlova, ugradnja solara, ugradnja fotonaponskih ćelija, promjena načina grijanja sa nekog plina, sa mazuta na biomasu, na pelete. Znači, stvarno je dozvoljeno sve što smanjuje, mi kažemo, zagađenje okoliša, ali to je zapravo i potrošnja energenata, samim time je ušteda na kućnom budžetu vrlo, vrlo vidljiva i vrlo osjetljiva, i to odmah nakon što se zgrada, odnosno kuća, uredi. Spomenuli ste da jedan natječaj otvoren, kad će ići ostali, koliko vremena evo ima za pripremiti nekakav projekt ljudi koji planiraju obnovu kuće? Pa evo, kažem opet, početkom ožujka, početkom 3. mjeseca ide javni poziv za obiteljske kuće, znači do tada neka ljudi pripremaju ponude i tako dalje, neka razmisle o investiciji. Više stambene zgrade, taj natječaj je već otvoren, javljaju se upravitelji zgrada, to je za zgrade koje imaju više od 3 stambene jedinice koje imaju upravitelje. Mora se napomenuti, prošle godine Vlada Republike Hrvatske donijela jedan bitan zakon, Zakon o energetskoj učinkovitosti, gdje je promijenila prethodnu odredbu da 100% suvlasnika moraju odobriti obnovu. Sada je to dovoljno da bude 50%, znači nakon 50% suvlasnika se može krenuti, mogu zajednički ići u investiciju i time se značajno olakšava pristup rješavanju tog problema. I mislimo, vidimo već sada po aplikacijama, tek tjedan dana je natječaj otvoren, imamo preko 60 već prijava i mislimo da će to biti jedan dobar proizvod i dobar odjek u javnosti. Osim građanstva, tu je još i poslovni sektor koji se može uključiti u sve to, je li tako? Tako je, to je program energetske obnove komercijalnih zgrada, to je prvenstveno namijenjeno dakle turističkim objektima, hotelima, iznajmljivačima, dakle svima onima koji se bave bilo kakvom komercijalnom djelatnosti. Naravno, tu to ne isključuje niti proizvodnju, jel? Jer čak energetska učinkovitost i upravljanje tim procesima u proizvodnji mogu se ostvariti poticaj u Fondu za zaštitu okoliša. Dakle, pokušali smo obuhvatiti sve segmente društva, jer ako uzmemo obzir da od ukupne potrošnje energije u Hrvatskoj 40% otpada na zgrade, jer neovisno o tome tko je titular, tko je vlasnik, jel bio to javni sektor, poslovni, komercijalni ili su to građani, mi moramo utjecati upravo na da iz tog sektora zgradarstva smanjimo potrošnju energije. Samim time, kao što sam rekao, utječemo i na, potičemo gospodarski rast, i to možemo vrlo slikovito pokazati na sljedeći način. Svaka kuna koja je uložena u energetsku obnovu neke obiteljske kuće, jel, ona, njoj se pridružuje isto tako i vlastito učešće vlasnika kuće, i dakle naših 100 milijuna kuna ili 600 milijuna kuna ukupno uloženih zajedno sa udruženim tim sredstvima generira 1.200.000.000 milijuna investicija. To je značajan novac, a da ne govorimo onda o tim višestrukim efektima, jer ljudi koji su zaposleni u tim tvrtkama imat će i veću kupovnu moć, moći će potrošiti i tako dalje. To nam je cilj, zato to i radimo, ali mi isto tako važno ovdje napomenuti da nemamo ambiciju u jednoj godini obnoviti sve obiteljske kuće, to moramo kuće biti svjesni. Naš cilj i plan je u prvotnom programu bio 2000 obiteljskih kuća godišnje, to je realno, to je ono što se može pratiti sa financijskim sredstvima. S obzirom da smo
osigurali dodatna sredstva iz Europske unije. Plan za ovu godinu je 10.000 obiteljskih kuća. Dakle, to je 5 puta više od onog što smo si zadali kao cilj. Zato je važno da to kvalitetno provedemo, da taj novac dođe upravo onima kojima je i namijenjen. Ali oni koji neće stići ove godine se javiti, prijaviti, neka se pripremaju za sljedeću godinu. To su ipak investicije u kuću koje su ono dugoročne i ne treba u to uletavati od danas do sutra. Naravno, novac će biti, treba se pripremiti i to je to. Ono što me zanima, vidjela sam da su novine ove godine, da je jedna od novina i sufinanciranje kupovine električnih uređaja. Znači, svi se mi kad kupujemo nove gledamo da je to energetski, da je prihvatljivo, da troši manje energije, da je ekološki prihvatljivije. Hoće li građani to moći iskoristiti? Naravno, nažalost, većina nas gleda samo cijenu na početku kupnje. Da. Manje obraćamo pažnju na tu na energetski razred, što je i razumljivo. I upravo zato idemo u svibnju sa javnim pozivom, sa poticajima za nabavku uređaja, dakle kućanskih uređaja, bijele tehnike, ali samo ovih sa visokim energetskim razredom, dakle A, plus, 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 dakle 3 plusa, to je visok energetski razred, to su uređaje koje su u startu nešto skuplji, ali ostvaruju značajne uštede u potrošnji energije, vode, koliko koriste i tako dalje. Time želimo naglasiti koliko je važno ipak voditi računa i o tome koliko će ta jedna, recimo, perilica trošiti u nekom svom vijeku trajanja i struje i da to sve utječe i na isplativost i na odluku o kupnju. A globalno, dakle na razini cijele države, time utječemo na smanjenje ukupne potrošnje energije i zbog toga i te potice i ta mjera postoji. Koliko će se od takvih kućanskih aparata sufinancirati, s koliko novaca? Evo, plan je da se sufinancira nabavka 10.000 takvih aparata, intenzitet potpore će biti 800 kuna po uređaju, još radimo neke analize, nastojimo da bude što dostupnije, ali eto, za sada se to kreće između 500 i 800, u svibnju kreće javni poziv, isto tako onaj koji želi obnoviti malo bijelu tehniku, neka možda pričeka 3-4 mjeseca, jer naravno nećemo moći refundirati, nego samo od dana objave, od tada ćemo priznavati troškove, to je možda bitno da ljudi znaju, ali eto, ja sam osobno jučer išao obilaziti malo okolo da vidimo koliko koštaju te škrinje, baš mi jedno treba. Ta poticaj od 500 do 800 kuna će napraviti onu razliku između A3 plusa i onog, ajmo reći, običnog dobrog uređaja. Ja? Sad smo govorili o električnim kućanskim aparatima. Što je sa električnim i hibridnim automobilima? Ima li tu poticaja? Je, evo, prošle godine smo krenuli sa time. Konačno, nakon puno godina priče i najava, mi smo riječi pretvorili u djela i u konkretan poziv i preko 400 vozila u Hrvatskoj je subvencionirano električnih hibridnih i hibridnih plug-in vozila. Poticaji su od 30, 50 i 70 tisuća kuna, dakle najviše za električna vozila i zaista je bio interes velik. Čak smo morali udvostručiti i budžet sa početnih 7 miliona na 14. Ove godine nadam se da će novac koji je osiguran biti dostatan. Moramo biti svjesni da to nije, vozila jesu danas i nužde, nisu samo luksus, no ipak se ovdje radi o tome da nam je cilj da postepeno kroz jedan dulji niz godina utječemo na promjenu strukture voznog parka u Hrvatskoj. To znači da se kupuju motori, ovi generatori i motori, odnosno agregati novijeg datuma koji imaju niži stupanj emisija, koji samim time i manje troše i time utječemo s jedne strane na energetsku učinkovitost, ali ono što nam je isto tako važno, a to je na čisti zrak, da sačuvamo čisti zrak, a odnosno tamo gdje je zrak nešto manje kvalitete, da ga poboljšamo evo, kroz te mjere. Vozim praktično se, nadamo se obnoviti kad se zakotrlja onaj kotačić s početka naše priče, znači kad se pokrene proizvodnja. Kako ste zadovoljni projektima? Ima li kakvih projekata iz naše županije koje su evo neke naznake da bi se mogli realizirati? Pa evo, turizam, grad proizvodnja. Sisak je naročito aktivan, moram reći, evo, upravo rješavamo jedan značajan projekt, naime obnova gradske javne rasvjete. Prilična investicija preko 1.200.000 kuna, mislim da će fond ubrzo, mislim tjedan, dva, i da će biti pozitivno rješenje tog zahtjeva. Fond će sufinancirati to sa 60%.
Znači, svakako, eto, moram stvarno pohvaliti gradonačelnicu koja je aktivna na svim programima koje objavljuje fond, iskorištavaju sredstva maksimalno i lagano je raditi sa lokalnom samoupravom koja ima i stručni kadar i na neki način razumije kako se izvedivost i isplativost projekata može ocijeniti. Naime, nije fond ovdje samo da dijeli sredstva bezglavo na neki način. Naravno. Tražimo pripremu projekta, tražimo opravdanje tih troškova, tražimo priuštivost kao za i za građane, ali i za javnu samoupravu. Znači, mora biti neko poslovno vođenje takvih budžeta. To je u Sisku na sreću ovoga, na stvari i nadamo se da dobro razvoju događaja dalje. Jel? Na županijskom nivou je bilo nekoliko projekata, pogotovo kod obiteljskih kuća. Dosta toga je u postupku realizacije. Kao što je rekao ministar, nismo zadovoljni dinamikom. Jel? 23 kuće, mislim da je bilo u Petrinji, su recimo ugovorene, međutim ništa nije realizirano, jer sredstva nisu povučena. Naravno, postoji rok, nije sad to propalo, jer sve te općine imaju vremena godinu dana od dana objave natječaja, znači ajmo reći do 6. 7. 8. mjeseca. Međutim, intenzitet kako je krenulo nije dobar, zato radimo ove nove mjere, zato na neki način želimo prodret šire na sve građane. I ono što je bitno, ja mislim, a to je tu bitno u gradu Sisku, a inače, da mislim da evo sa ovakvim programima Vlade Republike Hrvatske i resornog ministarstva zaštite okoliša smo napravili onu bitnu stvar, a to je da smo stekli povjerenje građana. Kad obećamo da će biti sredstva, kad obećamo realizaciju programa, onda stvarno ta sredstva dođu na račun. I to je ono što je bitno i nadamo se da će ljudi to shvatiti, da će ove godine već još više iskoristiti ono što im se pruža. Sisak je jedan u nizu gradova u kojem vi predstavljate projekte. Danas je i tribina u 17:30. Što očekujete? Koja su ona najčešća pitanja s kojima se susrećete na takvim događanjima? Što ljude najviše muči, što ih zanima? Pa većinu ljudi zanima zapravo koja je procedura, što su opravdani troškovi, odnosno za što se može dobiti subvencija. Često puta budu ljudi koji žive i u više stambenim zgradama, susreću se sa raznim problemima kao što je i suglasnost suvlasnika da se krene u takvu investiciju u obnovu zgrade, što je djelomično riješeno izmjenama zakona, ali problemi su i vlasnički odnosi i tako dalje. Ono što je vrlo važno je da ćemo u svakom slučaju sa javnim pozivom za obiteljske kuće smanjiti potrebnu dokumentaciju, dakle nepotrebnu dokumentaciju koja je bila zaista skupa i često puta je odvraćala građane da uđu u takvu investiciju i da koriste poticaj. To ćemo svesti na minimum ili u potpunosti ukinuti, no konačnu odluku će donijeti i Vlada u idućih nekoliko tjedana, tako da sa javnim pozivom u ožujku ćemo znati sve detalje. Dakle, te barijere bi uklonili i što građane još zanima, dakle, to su rokovi, iznosi, iznosi poticaja koje mogu ostvariti, to sam već rekao, to je prosječno oko 40.000 kuna i to su uglavnom najvažnije pitanja. A posebno dame koje se zateknu na tribinama zanimaju ovi poticaji za bijelu tehniku. Naravno, vjerujem da će to većina ljudi nastati iskoristiti kad krene. Ono što još evo za kraj našim slušateljima možemo reći, ako ne stignu na tribinu u 17:30, sve podatke, sve informacije su dostupne kako na stranici ministarstva, tako i na stranici fonda, jel da? Da, na stranici fonda imate godišnji program natječaja javnih poziva, sve je objavljeno već 2. siječnja, znači vrlo dostupno, svi programi su vidljivi, za koga, za šta, koliki je intenzitet potpore i na neki način o čemu se radi. Znači, sve je vrlo transparentno, u ostalom fond nije tu samo da sufinancira, nego da daje stručne savjete i mi smo tu stvarno online stalno. Evo, dovoljno nas ima i na neki način smo dostupni građanima u svakom trenutku. Evo, vjerujem da smo kroz ovaj naš mali razgovor uspjeli odgovoriti na neka pitanja naših sugrađana. Ako ne, oni će, pretpostavljam, doći na tribinu u 17:30. A ako ni tad neće biti zadovoljni, onda naravno stanice ministarstva i fonda su tu. Hvala vam najljepša. Hvala vama na pozivu. Hvala.